Prijenosno računalo za široke narodne mase, to bi mogao biti ovaj novi Asusov ZenBook koji nosi oznaku UM3402Y. Nije baš neki naziv, no međutim zvaćemo ga Asus ZenBook, dolazi u ovakvoj kutiji, novi logo Asusov je na njemu, sve o njemu ćete saznati u današnjoj video recenziji. Ako trebate prijenosno računalo, a sada je upravo ovo blagdansko božićno vrijeme, nije loše pokloniti si jedno prijenosno računalo. Tim više što je ovo prijenosnik koji ima prilično povoljnu cijenu, namijenjen je i poslovnim ljudima, i školarcima, i studentima, dakle svima onima kojima treba brzo novo prijenosno računalo sa relativno velikim ili malim, kako god hoćete, zaslonom ili ti ekranom koje je 14-inčno. No međutim, ovaj prijenosnik uz jako dobro balansiran hardware ima i neke zanimljive dodatke koje ću vam pokazati u današnjoj recenziji. A detaljnu recenziju možete pročitati i na našem portalu www.racionalo.com gdje ćete imati sve one detaljne tehnikalije i zaista sve potrebne opise. U današnjem videu ću pokušati samo naznačiti vam neke stvari čisto da biste dobili dojam o kakvom se prijenosnom računalu radi. Dakle, dolazi u ovakvoj kutiji koja je lijepo dizajnirana i kad ju otvorite, dakle, ona se ovako malo podiže tako da vam laptop iskoči naprijed i ovo je naše prijenosno računalo koje ćemo testirati. U ovom tu donjem dijelu tu se nalazi ponešto papirologije koju ću ja pokušati izvući van. Dakle, listić Everything You Need Asus My Asus, dakle My Asus aplikacija koja vam je potrebna. Zatim jedna knjižica, pa onda još jedna knjižica, Search the Incredible. Evo ga, dakle dvije knjižice, dakle to je papirologija. I u ovom dijelu tu se nalazi punjač, odmah ćemo nešto reći o njemu. Dakle, kutiju sa strane, punjač 65 W, USB Type-C je punjač, dakle spaja se na USB Type-C, prilično je velik. S njime možete vrlo vjerojatno puniti i neke druge uređaje. Dakle, ovdje je još ova papirologija spomenuta, evo jedan, drugi, treći listić, dakle to je to, ali naravno vas zanima ovo i mene isto, dakle tanak, lijep, lagan i ovdje kao što sam već rekao, ne znam koliko možete vidjeti, ali ovdje se tu nalazi novi Asusov logo. Inače, težine je 1,39 kg, debljine je 17 mm ili 1,7 cm, dakle po ovoj širini, debljini i otprilike jednako debel i naprijed i nazad. Ovdje naravno nešto malo uži. Ovdje s donje strane tu se nalaze dva Harman Kardon zvučnika koja su ovako prema vama i odlično zvuče, zaista odlično. Ima i posebno pojačalo koje je znatno jače, sa zvukom sam izuzetno zadovoljan. Gumirana nožica velika, dvije manje, hlađenje i ovdje i ulazi i izlazi sa strane, dakle ovdje, dakle ovo je HDMI, ulaz za slušalice, dva Type-C, čitač kartica, dakle SD, odnosno, pardon, micro SD kartica i ovdje dakle imamo standardni USB. Postoji još jedan dodatak koji mi nismo dobili uz ovu recenziju, jedan dodatak koji se spaja na USB pa ćete dobiti hrpu drugih dodataka, ali imate i takih posebnih uređaja, radili smo jedan poseban video s time da od jednog USB-a dobijete hrpu i mrežni ulaz i još nekoliko USB-a, veliki, standardni, mali, mrežni ulaz, dakle svašta nešto dobijete. No, to je sasvim jedna druga priča. U svom slučaju ovako dizajnerski izgleda jako lijepo, šarka se inače trebala bi se otvarati u puni 180 stupnjeva, nadam se da ga neću slomiti, 3-4 sada, op, da, otvara se, evo ga, dakle u svih punih 180 stupnjeva, evo dakle ovo je tipkovnica njegova, sviđa mi se što su velike tipke, dakle nema ovo je numeričkog dijela tipkovnice, to vidite i sami, veliki touchpad i ovdje su ovi osnovni podaci, dakle AMD Ryzen 5-ica je dakle inače instalirana, ova ide do Ryzena 7-ice i grafika je i ovoga, integrirana, dakle ovaj model, to je kako sam već rekao za sve korisnike, dakle nije za gejmere jer nema dodatnu grafičku karticu, no međutim za sve ostale korisnike može poslužiti bez problema. Dakle, ovdje su još neki dodatni detalji, Asus ZenBook 14-ica u stvari, ja sam vam rekao da ima još onaj naziv UX, kako piše na kutiji, 3402Y, ko će to zapamtiti, no dobro. Tipka za paljenje je ovdje,
upalit ćemo ga uskoro, 14 dakle, inčni ekran, nije osjetljiv na dodir, rezolucija 2560x1600, dakle omjer 16:10, odličan je ekran, a ovdje u tipki za paljenje tu se nalazi i čitač otiska prsta, što je korisno, ali evo, idemo. Čisto da vidimo koliko se brzo pali, 3, 4, sad, evo ga, upaljen. Dakle, čekamo, evo ga Asus, a vi brojite vjerojatno sekunde koliko se brzo pali, evo ga. Javlja se Windows, dakle Windows 11 Home na ovom modelu, a nećete vidjeti šifru koju ću ukucati, dakle, evo ga, dakle, upalili smo ga, dakle, vidjeli ste i sami 10 sekundi, mu treba malo manje da se upali. Dakle, radi na Windows 11 i ekran nije osjetljiv na dodir, što meni i nije nedostatak, jer nekako kod prijenosnih računala ne osjetim tu potrebu za tapkanjem po ekranu, dok kod tableta, naravno, osjećam. Ova sama tipkovnica, već sam rekao, ona je široka, velika, prostirana, hod tipki 1.4, vrlo je udobna za rad i naravno ima pozadinsko osvjetljenje, ne znam koliko ćete to vidjeti, ali ajmo, ima tri veličine, jačine osvjetljenja, evo ga, hop, 1, 2, 3 jačine osvjetljenja, 1, 2, 3 i tako. Uglavnom, no međutim, najjača stvar ovog prijenosnika, a još ću vas malo mučiti. Dakle, procesor AMD Ryzen 5-ica se nalazi, detaljne karakteristike njegove ćete vidjeti u detaljnoj recenziji na portalu, 16 GB RAM-a, brzog RAM-a i 1 TB disk Samsungov SSD NVMe, naravno, tako da će sve na ovom prijenosnom računu raditi ekspresno brzo. Ovdje vam piše i Harman Kardon zvučnici, tako da je zvuk zaista odličan. No međutim, nekima će nedostajati numerički dio tipkovnice, ja volim taj dio tipkovnice, no međutim, ako napravim ovo, dobit ćete ovo. Ako napravim ovo, nestati će ovo. Dakle, još jednom ću probati s ove strane, ovako, hop, hop. Dakle, numerička tipkovnica se nalazi ovdje, dakle, možete ju koristiti. Inače, isto ima dva nivoa osvjetljenja, jedan jači, slabiji, evo. Dakle, sve možete vidjeti. Nema da nema. Asus se i toga sjetio. Mislim da je to jako pametno rješenje. Ono što mnogim proizvođačima zamjeram, a to je, postoji osvjetljena tipkovnica, no međutim nitko se nije sjetio ili su vrlo rijetki modeli koji imaju osvjetljenu ovaj numerički dio, odnosno touchpad. Ovo je sjajno rješenje, dakle i u mraku kada radite, ovo je zaista odlično rješenje i ovo mi se sviđa. Bravo Asus! Dakle, eto, imate i numeričku tipkovnicu. Tanak, lagan, lako prenosiv, koristiti ga možete bilo gdje, bilo kad. I naravno, vjerujem da će se mnogima svidjeti upravo takav kakav je, jer ima i jako dobru cijenu. Dakle, metalno kućište, evo to još nisam spomenuo, ima i web kameru koja se nalazi ovdje, Full HD web kamera. I ima mikrofon koji podržava noise cancelling ili poništavanje ove buke, okolne buke koje se nalazi oko vas, tako da bi sama videokonferencija, da tako kažem, ili već kako ćete koristiti tu kameru, će biti puno kvalitetnije. I sve u svemu, ovo je prijenosnik koji bi zaista volio imati ovako nešto, iako imam prijenosnik koji je čak i jači i bolji, ali dobro, nije to bitno. I skuplji, naravno, i skuplji. Ali, za veliku većinu korisnika koji neće igrati video igre, moći ćete igrati one casual video igre, dakle, s obzirom da nema dodatnu grafičku karticu i sve ono ostalo će raditi jako brzo. Dakle, i Windows operativni sustav Office, imate, ako instalirate razne dodatne aplikacije i vaše dokumente, filmove, što god, ovaj laptop bi trebao raditi zaista brzo. Cijena, to je ono što vas zanima. Cijena mu se kreće od, u prosjeku od 850 do 900 eura, to su najčešće cijene koje sam vidio dok sam snimao ovaj video, dakle u ovo predbožićno vrijeme po raznim web shopovima i dućanima. Čak sam vidio i neke dosta veće cijene, no međutim i zaobiđete ih svakako, ne biste trebali ovaj Asusov ZenBook 14-icu u M3402Y, ne bi trebali platiti iznad 900 eura. Kažem, možda sad u ovo božićno vrijeme ima ga negdje na akciji, tako da evo, potražite ga. Vjerujem da će vas jako dobro služiti. Da, naravno, tu su predinstalirane one Asusove aplikacije, My Asus, pa onda imate za antivirus predinstaliran McAfee, ali vi možete instalirati neki drugi. Dakle, sve ono standardno kako bi
što ugodnije mogli koristiti ovo prijenosno računalo. Evo, neću više duljiti, dakle, družili smo se uz Asusov novi prijenosnik sa novim logom, sa jako, jako dobrom cijenom, po mom mišljenju, lako prenosiv i za studente, i za poslovnjake, i za sve one korisnike koji trebaju brzo prijenosno računalo, a koje će moći biti uvijek uz njih. Eto, toliko, lajkajte ovaj video, komentirajte, pitajte ako vas još nešto zanima, naravno pretplatite se na naš YouTube kanal. Bližimo se brojci 40.000, možda dok budete ovo gledali, već smo i prešli brojku 40.000. Hvala vam svima što ste se pretplatili na naš YouTube kanal, a svima vama koji ćete to još napraviti, hvala i vama posebno. Eto, lijep pozdrav od moje malenkosti Božidara Komarića, uz ovaj Asusov ZenBook sa 14-inčnim ekranom, namijenjenom praktički svima i vrlo priložne cijene. Pozdrav svima.